Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Ja sam Pasko Tomaš, a Europski format večeras vam donosi. Tema večerašnje emisije je Europski format. Iskustva voditelja projekata financiranih iz novca nacionalnih i europskih fondova. Izabran novi predsjednik Europskog parlamenta, Antonio Tajani. Dubravka Šuica ponovno izabrana za potpredsjednicu Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta. A sa mnom u studiju su Danijela Spahija i Ivan Rako, voditelji projekata u klubu Mladih Split, s kojim ću razgovarati o raznim projektima kojima se bave, koji su među ostalim financirani, ali i onima koji nisu financirani iz fondova Europske unije. Svakako ćemo vidjeti sve one mane i prednosti financiranja fondova i projekata iz fondova Europske unije. Pa najbolje da na samom početku ih pozdravim. Dobra vam večer i dobrodošli u Europski format. Dobro večer, hvala što ste nas pozvali. Nema na čemu. Evo Ivane, možemo krenuti od vas. Na kojem projektu trenutno radite, a financiranje iz fondova Europske unije? Radi se o projektu For Proof Theater. To je projekt u kojem sudjeluje 5 zemalja europskih i Hrvatska. Radi se o projektu koji nastoji povezati nekakve kazališne metode kako bi osmislio inovativan način rada s mladima, osnažio mlade za ulazak na tržište rada, za snalaženje u poslovnom svijetu i općenito snalaženje u životu. Znači, jedna inovativna metoda koja se kroz projekt razrađuje i rezultat projekta će biti i pisani materijal, nekakvi vodiči i neki video materijal, tako da će to sve i nakon projekta biti dostupno mladima kako bi im se približila ta inovativna metoda rada. Uh-huh. Klub Mladih Splita, ako se ne varam, je partner na ovom projektu, nije nositelj. Kako je došlo do suradnje sa nositeljem projekta i ostalim zemljama, naravno? Znači, to je bio otvoreni poziv na partnerstvo od strane bugarske organizacije koja je nas kontaktirala da se uključimo u taj projekt. Prepoznali su nas kao dobrog partnera, s obzirom da imamo dosta već sada iskustva rada s mladima i da ćemo moći u budućnosti implementirati sve to što kroz projekt savladamo. Osim nas i bugarske organizacije, tu su organizacije iz Poljske, Španjolske, Litve i Italije. Evo, meni je jako drago i moram pohvaliti inicijativu u bugarskoj organizaciji i vas kao kluba mladih što radite na razvoju kulture i povezivanje kulture, odnosno u ovom slučaju kazališta i mladih, i svaka vam čast na tome i samo nastavite. A jesu li mladi zainteresirani za kazalište i za kulturu? Jesu jako, znači iz iskustva kroz sami rad na projektu mogu potvrditi da na projektnim sastancima i treninzima koje smo provodili do sad tokom projekta bio dosta velik interes mladih. Jako brzo usvajaju nova znanja, vještine i što je najvažnije, spremni su ih dalje provoditi. Kako ih savladaju, već recimo naš tim od 4 ljudi koji je putovao na treninge u Bugarsku i Veneciju su se vratili sa tim iskustvima željni da ih počnu odmah primjenjivati, da nauče druge mlade osobe kako ih koristiti. Tako da već sada imamo u planu vjerojatno od 3. mjeseca početi sa provedbom aktivnosti koje su vezane uz projekt, ali unutar naše organizacije. Vjerujem da će biti prilike i da se još mladih uključi kroz te aktivnosti koje planirate od ožujka. Da. A što je cilj radionice, inforadionice Erasmus Plus koju je organizirao Klub Mladih Split, reče nam Danijela. Danijela, izvolite. Dobro večer, još jedan put. Znači, organizirali smo Erasmus Plus radionice. Radionice su trajale 3 dana i mogli su se priključiti svi zainteresirani koji su htjeli razraditi neku svoju ideju i proći taj sam proces usvajanja novih znanja, tehnika, kako zapravo od samog početka, kako razraditi ideju, na koji način. Imali smo mentorsku podršku od strane osoba koje su već sudjelovale na nekim projektima, koji su zapravo cijela ta 3 dana prenosili iskustva, ideje svim volonterima koji su bili zainteresirani.
Došlo je do dobrih ideja i sad smo u daljnjem postupku razrada ideja i pisanje samog projekta, jer natječaj traje do, do drugih drugoga i radimo na, sada na tri, na tri ideje. To je što se tiče K1 Erasmus Plus programa i pripremamo jedan projekt o strateškom partnerstvu na K2 natječaju. Vjerujem da ste u svakodnevnoj komunikaciji sa vašim volonterima. Kako je njihovo iskustvo nakon radionice? Je li ispunila njihova očekivanja? Svakako da. Dođu tu sa, otprilike ne znaju što će se događati, neki već imaju neka iskustva jer su bili na razmjenama. Ja osobno sam isto bila na razmjenama mladih. To je jedno stvarno super iskustvo, može se dosta toga naučiti. Na početku ne znaju što će dobiti, što očekuju, ali eto, i iz kluba mladih je sam takav pristup, jer smo svi jednog dana, svi smo volontirali i znamo zapravo u kojoj se oni situaciji nalaze. Kroz te radionice, zbilja kroz neku opuštenu i radnu atmosferu, da, nastojimo ih naučiti kako proći od početka do kraja jedan takav projekt, kako započeti projekt od razviti same razrade, ideju, razviti svoju ideju. Da. I na kraju krajeva i realizirati, što je i bit svakog projekta. Nastavit ćemo u ovako jednom opuštenom tonu. Spomenuli ste volontere. Europska unija trenutno jako, jako puno radi na promociji volonterstva i osniva svoju europsku volontersku službu i čak kroz Erasmus Plus potiče i razmjena volontera u razne zemlje Europske unije. Mene zanima, evo možemo Danijela prvo vas, a onda će se nadovezati i gospodin Ivan, jesu li mladi danas zainteresirani za volontiranje i u čemu pronalaze tu svoju zadovoljštinu i satisfakciju u tome da rade na nečemu za 0 kuna, doprinujući, naravno, doprinoseći razvoju našeg društva i zajednice. Odnosno, da budem konkretni, je li mladi su zainteresirani za volontiranje i je li u tome pronalaze sebe? Mislim da svakako jesu, iako mi stalno žugamo kako mladi su pasivni, kako ne žele ništa raditi. Mi imamo pozitivna iskustva da mladi zaista žele volontirati. U klubu mladih ima preko 20 volontera koji svakodnevno dolaze u klub mladih, sudjeluju u aktivnostima. Samo je bitno nekako pogoditi te njihove ciljeve, što oni žele, njihova očekivanja, zainteresirati ih je. I to je možda malo teže, ali u svakom slučaju su zainteresirani za volontiranje, jer kad osjete da doprinose zajednici, oni se i zapravo se samo ostvaruju. Kroz volontiranje nalaze način da pronađu sebe. Da. I neke aktivnosti, hobije koje do sad razvijaju, vještine koje do sad nisu znali da posjeduju, i u biti to je ono što je najvažnije. Na kraju krajeva. Da, a vjerujem da će se puno više mladih i uključiti u rad i kluba mladih i u vaše projekte, obzirom da, Ivane, vi upravo radite i na jednom projektu koji nije financiran sredstvima Europske unije, već grada Splita, a upravo mu je cilj, ako se ne varam, uključivanje mladih u rad udruga. Jesam li u pravu? Tako, i to je istina. Ja bih naglasio i nadovezuju se na Danijelu, da je ključno kakav pristup klub mladih ima prema volonterima, a to je da im već pri prvom dolasku dajemo do znanja da su dobrodošli, da postaju dio nekakve zajednice, da ne kažem obitelj, društva, tako je. I osim toga da su svjesni šta mogu dobiti iz volonterstva. Postoji neka stigma u društvu da je volontiranje besplatni rad. To je zapravo nešto skroz suprotno, to je uključivanje u nekakvu društvenu aktivnost, ali se iz toga jako puno dobija, a to je radno iskustvo, društvo, poznanstva, partnerstva, mislim na poslovna partnerstva. Da. Tako da, evo, tako i ovaj projekt na kojem trenutno radim se zove Po mladim udruge udružimo mlade. On ima zapravo dva nekako cilja koja se povezuju u nekoj točki. Radi se o tome da želimo udružiti udruge Splita i okolice, kako bi razmjenjivali iskustva i znanja, istovremeno osmišljavajući zajedničku aktivnost, kako bi nekako civilno društvo u Splitu se dalje razvijalo i bilo snažnije.
dok istovremeno taj neki drugi cilj je mlade ljude šta više uključiti u rad splitskih udruga, s obzirom da mlade osobe imaju ono širok spektar interesa, bitno je da im se ponudi različite mogućnosti rada, odnosno volontiranja u udrugama, kako bi te svoje hobije, želje, ideje mogli kroz njih realizirati. Tako smo kroz ovaj projekt koji se pomalo sad privodi službeno svom kraju, ali će se njegove aktivnosti nastaviti i u buduće. Kroz taj projekt smo uspjeli okupiti jedan određen broj udruga, jedan određen broj mladih osoba i sad osmišljamo zajedničke aktivnosti koje će se realizirati ko zna koliko još dugo u budućnost. I to su nekakve suradnje, prijateljstva koja bi po nama trebala trajati dugo, biti plodonosna i donijeti stvarno civilnom društvu Splita nešto veliko i važno. Udruge će dobiti malo inputa mladih, malo mladenačke energije. Elana, što se reče. Tako je. Dok će istovremeno mlade osobe dobiti neko iskustvo, znanje, rada u civilnom društvu i općenito nekako iskustvo koje može poslužiti u životu. Ja vjerujem da će jedan novi zamah i val aktivizmu i uključivanju mladima u društvo dati dalmatinski val aktivizma. Danijela, vi vodite taj projekt, voditeljica ste projekta. Recite nam što je to dalmatinski val aktivizma? Prvo, puno sam ponosna na taj projekt jer upravo želimo taj val prenijeti ne samo da se događa u Splitu, u klubu mladih, nego na sve ostale, na cijelu regiju. Dalmaciji, Hrvatskoj i Europi. Počet ćemo se širiti, to ćemo do godine. Ideja je nastala unutar kluba mladih. Znači sve što smo ovo prethodno rekli, gdje volonteri daju svoje ideje, ovo je primjer kako se one zaista mogu realizirati. Isto tako, ta ideja, kao što sam rekla, nastala od volontera. Prijavili smo je na natječaj ministarstva i ideja je, prošla, da tako kažem, preko natječaja sredstva su odobrena. Projekt je, da tako kažem, težak 127.000 kuna. Traje godinu dana. Ideja nam je bila da taj val aktivizma, to sve što se događa unutar kluba mladih i u Splitu, prenesemo na ostale županije, odnosno Dalmaciju. Sklopili smo partnerstva sa 4 udruge, znači 4 udruge iz 3 županije sudjeluju u valu aktivizma. To su Mladi u EU iz Šibensko-kninske županije, NUM fabrika ideja iz Dubrovačko-neretvanske županije, Trokut mladih Kaštela i S4S studenti za studente. Ideja nam je da osnažimo i djelovanje kluba mladih, ali i da osnažimo djelovanje tih udruga. Zapravo da svi skupa jednim zajedničkim snagama pokrenemo taj val aktivizma i da potaknemo mlade da se uključe u zajednicu, da naprave nešto dobro, jer oni nisu svjesni kolika su zapravo pokretačka snaga, koliko zapravo postoji potencijala i koliko zapravo dobrih stvari mogu napraviti. A zašto bi se evo ja kao jedna mlada osoba, po mom mišljenju, trebao uključiti u dalmatinski val aktivizma? Što ću ja to dobiti kroz dalmatinski val aktivizma? Mamo reći da sam pasivan u društvu, da gledam samo knjigu, sebe, školu, posao. Što bi ja dobio kroz dalmatinski val aktivizma, odnosno što mi nudite, na koji način bi privukli naše gledatelje? Dobro, i da vam si kandidat. Da, hvala. Od početka, znači, bitna je ta želja da promijeniš sebe i da promijeniš okolinu u kojoj živiš. Kroz val aktivizma svi volonteri, mentori imat će priliku sudjelovati na raznim radionicama, koje će održavati i zaposlenici kluba mladih, ali imat ćemo i podršku od partnera, stručnu podršku od naših vanjskih partnera. Volonteri će biti u mogućnosti kroz te radionice zapravo steći nova znanja. Imat ćemo radionice na različite teme. U prvom dijelu, možda da objasnim samo cijeli koncept dalmatinskog vala, znači u prvom dijelu nama je cilj osnažiti volontere kluba mladih, koji će proći određenu edukaciju i motivacijske treninge kako bi kasnije bili naučeni koordinirati aktivnostima. U sljedećem krugu zapravo svi skupa sa udrugama sudjeluju u ciklusu od 8 radionica gdje će imati priliku naučiti od pisanja projekata, provedbe projekata,
financijskog upravljanja projektima, osnove dizajna i brandiranja, znači sva neka osnovna znanja koja će im pomoći kasnije eventualno ukoliko su to mladi koji izlaze na tržište rada ili oni koji već rade, ali eto da razviju sebe još kao osobu, ali ne samo to nego da doprinesu cijelom društvu. I na kraju svi ti mladi kad se vrate u svoja mjesta će sa mladima iz svog mjesta razviti projekt. Različite su potrebe i Vela Luke i Splita. Znači tu da. I otvaramo otvorene mogućnosti da oni zapravo sami razrade svoje ideje. Biće, imat će potporu od 1000 kuna. Uh-huh. I na kraju kao šlag na tortu oni će te ideje prezentirati stručnom žiriju i pobjednička ideja će dobiti dodatnu financijsku potporu u iznosu od 3000 kuna. Izvrsno. Možemo li onda i pozvati mlade da vam se jave? Je li natječaj još traje za primanje ideja i novih mladih osoba da se uključu u Dalmatinski val aktivizma? Prijave su bile do 25.1. ali evo iz dana u dan stižu. Da, da. Pa evo možete se još danas prijaviti ukoliko želite. Znači bitno je da se pošalje kratki info o sebi, ime, prezime, datum rođenja i kratko motivacijsko pismo zašto žele sudjelovati u valu aktivizma na mail val.aktivizma@gmail.com. Evo, pričali smo o brojnim projektima na kojima radite i u koje ste uključeni. Spomenuli smo neke koje su financirane iz fondova Europske unije, neke koje nisu. I radite i dalje na brojnim projektima. Je li teško napisati jedan projekt bez obzira na financijera i koje su sve znanje i vještine potrebne kako bi jedan projekt zaživio? Evo, možete sada, Ivane, vi. Pa mislim da je svakako postoji jedan širok spektar ovisno na kakve natječaje se prijavljujete. Gradski projekti, projekti ministarstva, odnosno natječaji gradski ili natječaj ministarstva i županije. Županije mogu na prvu djelovati jednostavnije, ali s obzirom na ograničena sredstva treba stvarno pogoditi nešto važno, zanimljivo, nešto što će stvarno ostaviti traga na društvo da bi kao udruga uspješno prijavili projekt. Projekti Europske unije imaju s druge strane hrpu različitih prioritetnih aktivnosti koje Europska unija nalaže da se provode i tako dalje. Tako da tu treba jako puno pripreme da bi prijavili jedan kvalitetan projekt na europske fondove. Što se tiče vještina, važno je znači imati, biti spreman uložiti hrpu vremena, strpljenja. Istraživački rad je nekako uvijek neka predfaza za prijavu projekta. Biti kreativan na neki način, biti komunikativan, znači spreman sa kolegama, razrađivati ideje, prihvatiti kritike, mišljenja. Dobro znat obrazložiti, to je možda još najvažnije, znači da pogodite dobro da pogodite ciljanu skupinu na koju će se projekt primjenjivati, da stvarno projekt koji radite ima konkretan rezultat i učinak na tu ciljanu skupinu koju odredite. I to je sad to. Mislim, ima tu stvarno puno parametara koje treba ispuniti, ali nema boljeg načina nego pokušati napisati projekt. I onda se upoznate sa svim tim šta dolazi s tim, vidite koje su vam slabije točke, di ste snažniji i često je zapravo samo pisanje projekta kolaborativan proces između više ljudi i po meni je tako možda i najbolje jer svaki ima svoj dio za koji je zadužen i na kraju tako, neko će bolje prepoznat neki problem u društvu, neko će znat bolje rasporediti financijska sredstva, neko će najbolje znat osmisliti aktivnosti kojima će se odgovoriti na taj problem, tako da je dobro uvijek imat suradnike, raditi na više strana ili mentore. Znači, evo to je kako i Daniela napisala i dobila ovaj projekt i kako naši volonteri upravo sad tu u klubu mladih marljivo rade da prijave taj projekt prije što istekne rok. Sjede, rade, razmišljaju, pitaju šta ne znaju, istražuju po internetu, čitaju pravilnike i na kraju, evo, nadam se da će i
i sve te prijave proći uspješno. Da. Evo, ja bih se još samo htjela nadovezati. Bitno je da svi budući volonteri da imaju, svi imamo neke vještine i znanja koje nismo svjesni. Oni čim dođu u klub, oni će dobiti neku podršku. Bitno je da dođu sa idejom, da se pokaže taj entuzijazam. A zbilja sve drugo, kao što je Ivan rekao, tu smo mi, možemo im pomoći samo eto, da imaju svoju ideju, da je žele realizirati i da vjeruju u to što žele. Da. Evo, Ivane, recite. Prosti, mislim da neki nisu ni svjesni možda svojih ideja i mogućnosti, pa čak i taj entuzijazam nekako se ne mora činiti na prvu prisutan, ali kroz taj dan timski rad i naše sastanke koje redovno radimo s volonterima, mi stvarno potrudimo i onda i oni koji nekoliko puta dođu i šute, na kraju se probude i počnu iskazivati odlične ideje i inicijativu. Neka, to mi je uistinu drago, međutim, bio sam na brojnim Erasmus radionicama i radionicama pisanja projekata gdje bi se pojavilo uistinu jako, jako veliki broj mladih. Bilo ih je više od 100, pa nekad i više od 200, no nakon par mjeseci kad bi sreo te ljude koji su bili na tim radionicama, oni bi mi rekli kao je, bila mi je super radionica, ali nisu se na kraju odlučili za pisanje projekata. Što mislite, koji je biti, što mislite, koji je ključni moment zašto mladi ne idu u to, a zašto ste baš vi odlučili napraviti taj korak više i odlučili neće se stati na jednoj radionici, idem vidjeti, je li to bila možda želja za izazovom, možda želja za uspjehom, jer naravno da je dobiti, evo, kao Danijela, vi 127.000 kuna od ministarstva ili puno više i 100.000 eura iz europskih fondova, da je to jedan veliki uspjeh, pogotovo za mladu osobu, jedan veliki vjetar u leđa. Dakle, koji je ključni moment u kojem ste se vi odlučili na tako jedan veliki korak i što mislite zašto se mladi ne odlučuju za to? I to pitam iz razloga kako bi mladima dokazali da ne trebaju imati kočnicu, nego da trebaju pokušati. U trenutku kad pogledate prijavni obrazac, može se dogoditi da se prestrašite jer tu su pitanja na koja vas se čini da u tom trenutku ne znate odgovoriti. Međutim, evo, u mom slučaju ja sam uzeo sam ta pitanja, sve sam ih kopirao, jedan dokument, jedno po jedno razložio i zapravo vrlo brzo vidio da imam odgovor na većinu toga. I sad taj trenutak odluke je stvarno ići u pisanje projekata, pa jednostavno kad imate neku ideju, svjesni ste barem dvije stvari koje možete, ili jedne stvari koje možete promijeniti tako što ćete to provesti jednog dana u djelo, meni je to bila dovoljna motivacija da stvarno potrudim i tu ideju raspišen i prijavi na natječaj za projekt. Je li se projekti za fondove Europske unije mogu pisati na hrvatskom jeziku? Kako koji, ali uglavnom da. Da. Dakle, mladi, čuli ste i vidjeli ste. Dakle, nema razloga da se plašite i bojite pisanja projekata za Europsku uniju. Na kraju krajeva, ako sredstva ni dobijete, bar ćete znati da ste pokušali. A vama, Danijela i Ivane, velika hvala što ste bili moji večerašnji gosti u Europskom formatu. Hvala. Hvala. Poštovani gledatelji, posjetite stranicu, Facebook stranicu Kluba Mladih Split i saznajte i vi kako se uključiti ili u volontiranje ili u pisanje različitih projekata vezanih za Europsku uniju ili možda ne. A mi nastavljamo dalje sa emisijom. Posljednjih 14 dana bili su iznimno aktivni u europskoj politici. Hrvatska europarlamentarka Dubravka Šuica reizabrana je za potpredsjednicu Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta, a Antonio Tajani izabran je za novog predsjednika Europskog parlamenta. Više u nastavku. Dosadašnji potpredsjednik Europskog parlamenta Antonio Tajani iz Europske pučke stranke novi je predsjednik Europskog parlamenta nakon pobjede u četvrtom i odlučujućem krugu glasovanja s potporom 351 zastupnika, dok je njegov socijaldemokratski takmac Gianni Pittella osvojio 282 glasa. Prije nego što je postao predsjednik, Tajani, bivši časnik talijanskog ratnog zrakoplovstva i novinar javne televizije RAI, obećao je da će promijeniti tempo u Europskom parlamentu.
Taj 63-godišnji Talijan 4 je puta biran kao zastupnik u Europskom parlamentu. Predvodio je izaslanstvo stranke Silvia Berlusconija Forza Italija u Europskom parlamentu od 1999. do 2008. te potom obnašao dužnost povjerenika za transport, industriju i poduzetništvo, a mnogi mu i danas zamjeraju da je kao povjerenik premalo učinio na sprječavanju skandala poznato kao Dieselgate. Radi se o skandalu koji je izbio 2015. godine s proizvođačem automobila Volkswagen oko lažiranja podataka o emisiji štetnih plinova u dizelskim automobilima, što je otkrila Američka agencija za zaštitu okoliša. Nasljednik Martina Schulza do pobjede je došao zahvaljujući iznenađujućem paktu sa Savezom liberala i demokrata za Europu. Uobičajena procedura u Europskom parlamentu jest da se na pola mandata preispituje predsjedanje i članstvo u odborima, pa je tako na konstituirajućoj sjednici Odbora za vanjske poslove izabran njemački zastupnik David McAllister za predsjednika, koji je zamijenio dugogodišnjeg predsjednika Elmara Broka. Za potpredsjednicu odbora ponovno je izabrana zastupnica Dubravka Šuica, što je veliko priznanje za našu hrvatsku delegaciju. Ovim povodom zastupnica Dubravka Šuica je izjavila: "Naglasak mog djelovanja bit će na promicanju vanjsko-političkih interesa svih naših građana te stanje u jugoistočnoj Europi. I dalje su narodi zemalja jugoistočne Europe skloni Europskoj uniji, no potrebno je iskreno opredjeljenje njihovih političkih lidera." Na poziv hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu Dubravke Šuice, Ivane Maletić i Ivana Jakovčića, te u suradnji s Centrom za rehabilitaciju za osobe s Downovim sindromom i njihove obitelji u Puli, u Briselu je održana konferencija pod naslovom "Više disciplinarna rehabilitacija osoba s Downovim sindromom – uvjet za integraciju". Danas smo pokazali u Europskom parlamentu jedan izuzetno dobar model rehabilitacije s cjelokupnom socijalnom uključenošću u proces i djeteta i roditelja i stručnjaka svih profila. Danas smo pokazali da hrvatski model Down sindrom centra Pula jest liderski europski model, jer mi smo punopravna članica. U izaslanstvu je bilo roditelja, stručnjaka, mladeži s Down sindromom, odraslih, a iznad svega zahvaljujem mogućnosti što smo danas pokušali promijeniti paradigmu u parlamentu. Za nas je danas rehabilitacijski dan, a neka oni koji kreiraju politike ponesu iskustva za bolje direktive. Mi smo u Hrvatskoj učinili dosta. Kada je prije više od desetak godina došla na moj stol inicijativa o osnivanju Down sindrom centra u Puli, bio sam zaista oduševljen s tom izvornom inicijativom osoba koje se direktno susreću sa problemom djece koje imaju Down sindrom. Doktorica Butorac i ostali koji su odmah prionuli na posao u osnivanju tog centra i kasnije u razvoju tog centra, evo, danas nakon više od 10 godina ovdje u Briselu pokazuju jedno zaista, ne samo rekao bih hrvatsko ili istarsko iskustvo, nego jedno svjetsko iskustvo sa djecom koji imaju Down sindrom, sa rehabilitacijom te djece i načinom na koji su pomogli istovremeno i djeci i roditeljima, odnosno čitavoj obitelji. Mislim da je to iskustvo zaista fenomenalno i vrlo sam sretan što sam bio dio tima koji je omogućio da se to iskustvo pokaže ovdje u Europskom parlamentu. Europsko vijeće na sjednici u prosincu donijelo je niz zaključaka o migracijama, sigurnosti, Brexitu, ali i gospodarskom i socijalnom razvoju i mladima. Tijekom rasprave zastupnica Šuica zahvalila se gospodinu Tusku što se u Hrvatskom saboru obratio zastupnicima na hrvatskom jeziku povodom obilježavanja 25. obljetnice međunarodnog priznanja Hrvatske. Gospodinu Tusku želim zahvaliti i iskoristiti ovu prigodu što ste prije u ponedjeljak u Hrvatskom saboru se obratili našim zastupnicima na hrvatskom jeziku i ovo je prilika da vam se zahvalim, jer to je pozdravljeno u Hrvatskoj. Što se tiče vijeća, vidim da ulažete napore, vidim da puno radite i ja bih rekla da postoji pomak. Puno je tema o kojima ste razgovarali. Naravno,
ciljeve još nismo ispunili, kao što je rekao i gospodin Brok. Dakle, imamo zaključke, imamo razgovore, ali potrebna je implementacija. Dakle, neophodna je primjena onoga što ste zaključili, puno je tema, svjesni smo da je problem u Ukrajini, da nema provedbe sporazuma iz Minska, vidimo što se događa s Trumpovom politikom, približavanje Rusiji koji nikako ne odobravamo, vidimo razloge zbog čega ste morali produžiti sankcije, ali u svakom slučaju zaključci su obećavajući, ali morate nastaviti na njihove provedbi ukoliko želimo da Europa zaista krene pravim smjerom u 2017. godini. Toliko za večeras, poštovani gledatelji. Ostanite uz program Televizije Jadran, pratite nas putem Facebooka i YouTubea i vidimo se za 2 tjedna. Na istom mjestu i u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!